Ovo sam vam rekao da se ne sablaznite. Istjerat će vas iz sinagoga. Dolazi vrijeme kad će svaki koji vas ubije misliti da Bogu služi. I ovo će vam činiti jer nisu upoznali ni oca, ni mene. Ali ovo sam vam rekao da se, kad dođe vrijeme, sjetite da sam vam to rekao. A ovo vam ne rekoh na početku jer bijah vama ali sada idem k onome koji mi posla, i nitko mi od vas ne pita, kamo ideš. Ali zato što sam vam ovo rekao, tuga je ispunila vaše srce. Ali ja vam govorim istinu, za vas je bolje da ja odem, jer ako ja ne odem, utješitelj neće doći k vama, ali ako odem, poslat ću ga k vama a kad on dođe, izobličit će svijet za grijeh, za pravednost i za osudu. Od grijeha, jer ne vjeruju u mene, za pravdu, jer idem svome ocu i više mi ne vidite, o sudu, jer je suđen knez ovoga svijeta. Imam vam još mnogo toga reći, ali to sada ne možete podnijeti. Ali kad dođe on, duh istine, uvest će vas u svu istinu jer neće govoriti sam od sebe, ali što god čuje, to će govoriti. I navjestit će vam ono što dolazi. On će mene proslaviti, jer će od mojega primiti i vama će navjestiti. Sve što ima otac moje je, zato rekoh da će uzeti od mojega i pokazati vam. Još malo i nećete mi vidjeti, i opet malo i vidjet ćete mi jer idem k ocu rekoše tada neki od njegovih učenika među sobom, što je to što nam veli, još malo, i nećete mi vidjeti, i opet, još malo. I vidjet ćete mi, i, jer idem u otac, rekoše dakle, što je to što govori, još malo, ne možemo reći što on govori. Sada je Jahšua znao da ga žele pitati, pa im reče pitajte li među sobom ono što rekoh, još malo, i nećete mi vidjeti, i opet, malo, i vidjet ćete mi. Zaista, zaista, kažem vam, vi ćete plakati i jadikovati, a svijet će se radovati. A vi ćete biti žalosni, ali će se vaša žalost pretvoriti u radost. Žena kad rađa tuguje, jer je došao njezin čas ali čim rodi dijete, ne sjeća se više tjeskobe. Od radosti što se čovjek rodio na svijetu. I vi ste sada tužni, ali ja ću u vas opet vidjeti i vaše će se srce radovati i vaše radosti nitko vam neće uzeti. I u onaj mi dan nećete ništa pitati. Zaista, zaista, kažem vam, što god zamolite oca u moje ime, dat će vam do sada ništa niste tražili u moje ime, tražite i primit ćete da vaša radost bude puna. Ovo vam rekoh u izrekama. Ali dolazi vrijeme kad vam više neću govoriti u izrekama, nego ću vam očito kazati o ocu. U onaj dan molit ćete u moje ime, a ne kažem vam da ću moliti oca za vas. Jer sam vas otac ljubi jer ste vi ljubili mene i vjerovali da sam od Boga izišao. Izišao sam od Oca i došao sam na svijet. Opet ostavljam svijet i idem k Ocu. Rekoše mu njegovi učenici: Evo, sad govoriš jasno i ne govoriš nikakve poslovice. Sada smo sigurni da ti znaš sve i ne trebaš da te tko pita. Po tome, vjerujemo da si izišao od Boga. Jahšua im odgovori, sada vjerujete. Evo, dolazi čas, da, već je došao, da ćete se razbježati, svatko na svoju stranu, a mene ostaviti samog. A ipak nisam sam, jer otac je sa mnom. Ovo sam vam rekao da imate miru u meni. U svijetu ćete imati nevolju, ali hrabri budite. Ja sam pobjedio svijet